Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeće teme. Veliko ulaganje tvrtke predionica u klancu u skladišne prostore. Najveća tvrtka na području grada Klanca, predionica Klanjec, tijekom korona krize ulaže u svoju infrastrukturu. Tako je u procesu izgradnje skladišta za proizvodne potrebe investicija teška oko 17 milijuna kuna. Tvrtka predionica Klanjec, koja je osnovna djelatnost priprema i predenje tekstilnih vlakana, drugim dijelom ulaganja u infrastrukturu, u procesu izgradnje novog velikog skladišta. Cilj izgradnje skladišta bilo je smanjenje troškova skladištenja robe, koja se nakon izrade šalje u centralno skladište u Austriji. Radi se o izgradnji skladišnog prostora za naše proizvodne potrebe. Radi se o građevini od 4000 kvadratnih metara, odnosno 3000 paletnih mjesta na 3 kata. Dakle, regalno skladište. Ukupna investicija je oko 17 milijuna kuna i to je praktički drugi dio naše investicije koja je započela 2017. godine, odnosno 2018. godine je završena proizvodna hala koju isto možete vidjeti ovdje iza nas, sa kojom smo povećali otprilike 25 do 30% naših proizvodnih kapaciteta. Logičan nastavak je izgradnja skladišta, dakle naše skladište će pokrivati otprilike 40 dana naše proizvodnje i cilj nam je da gotov proizvod, gotovo predivo koje proizvodimo ovdje u Klanjcu plasiramo direktno do naših kupaca koji se nalaze diljem cijele Europe. Do sada je bila praksa da smo uglavnom izvozili u Austriju, u naše centralno skladište, međutim, zbog nastojanja da smanjimo što više troškove, roba će se distribuirati u budućem razdoblju direktno iz predionice u Klanjcu. Plan dovršetka projekta izgradnje skladišta bio je u kolovozu, no vremenske prilike su omogućile nesmetano odvijanje radova, pa bi ono u pogon moglo biti pušteno i mnogo ranije. Investicija je počela sa pripremom dokumentacije krajem prošle godine. Započeli smo sa radovima u siječnju ove godine. Plan je bio da završimo do 1.8. ove godine kompletnu investiciju, međutim, evo, vrijeme nas je poslužilo jako dobro, pa planiramo da bi to moglo već biti početkom 7. mjeseca. To će nam uvelike olakšati poslovanje, s obzirom da smo sad dosta limitirani sa našim skladišnim prostorom, a najviše zbog toga, zbog ove situacije sa koronavirusom u Europi, općenito u svijetu, prisiljeni smo evo i ovih dana smanjiti naše proizvodne kapacitete, gasiti dio proizvodnje, tako i upravo sada evo spajamo ovaj praznik 1. maj sa cijelim ovim tjednom, gdje radimo svega sa 15% proizvodnje, a razlog je tome zatvaranje tržišta u Europi. Dakle, naši kupci koji su pretežno u Europi, cijelim kapacitetima su zatvoreni ili djelomično kapacitetima su zatvoreni. Dakle, uzmo za primjer Španjolsku, Francusku, Italiju, ti kapaciteti su do kraja zatvoreni. Njemačka, Izrael, Grčka i neke druge zemlje djelomično rade. I ukoliko potraje takva situacija nešto duže vrijeme, mogu reći da ćemo biti polako u problemima. Međutim, evo, najnovije vijesti govore o tome da se cijela ta problematika dovodi u nekakav red i nadamo se da ćemo sredinom 5. mjeseca opet početi raditi punim kapacitetom. Tijekom najintenzivnijeg vala pandemije COVID-19, niti jedan radnik nije bio zaražen, a uskoro se očekuje početak rada punim kapacitetom. Predionica Klanjec ima 120 zaposlenih, do sada nismo imali nikakvih problema sa zdravstvenim stanjem ovdje u predionici, niti u ovoj našoj bližoj okolici. Dakle, radnici su upućeni na koji način treba raditi, znači znaju osnovne podatke o držanju razmaka, osigurali smo znači sva sredstva koja je pripisao stožer civilne zaštite i do sad, evo, srećom nismo imali nikakve problema i nadam se da ćemo za tjedan do dva početi raditi sa punim kapacitetom. Modernizacijom i velikim ulaganjima tvrtka se kao jedna od rijetkih iz tekstilnog sektora održala do danas. U posljednjih 20 godina je dosta, mogu reći, srozana. Dakle, nekada pretežno tekstilna industrija u Hrvatskoj je pala možda na nekakvih 10% kapaciteta od prije 20-25 godina ili možda 30 godina.
Dovoljno je reći da smo mi jedina predionica u cijeloj Hrvatskoj, odnosno u široj regiji, u Sloveniji postoji također jedna, u Bosni i Hercegovini također jedna. Dakle, od jedno desetak predionica koje je nekad postojalo u Hrvatskoj, mi smo jedna jedina predionica. Spasilo nas je to da smo našli vanjskog partnera, mi smo u 100% vlasništvu Linztextila iz Austrije od 2002. godine. I od tada smo pretežno izvozna tvrtka, dakle ulaganja su bila vrlo velika, to se vidi i po ovim investicijama, dakle cijeli tijek tih 20 godina koliko radimo zajedno, vršimo konstantno ulaganje u modernizaciju, znači u nove tehnologije, u proizvodne kapacitete i samo na taj način možemo konkurirati na svjetskom tržištu. Kao i u mnogim drugim proizvodnim djelatnostima, tvrtka ima problema s pronalaskom novih stručnih kadrova u Hrvatskoj. Kao što sam i prije rekao, dakle 100% smo izvozno orijentirana tvrtka i bez takvih ulaganja jednostavno ne bismo mogli opstati. To je jedan i od razloga smanjenja kapaciteta tekstilnih tvrtki u Republici Hrvatskoj, dakle zastarjela oprema, ne ulaganje u novu tehnologiju, i jednostavno, nažalost, u posljednje vrijeme, što je vrlo osjetno, ne možemo dobiti nove kadrove sa naših stručnih škola. Dakle, tekstilna škola više, ja mislim da niti ne postoji, koja bi mogla obrazovati tekstilne mehaničare, odnosno tekstilnu struku, a slično je i sa našim fakultetom u Zagrebu, koji se prvenstveno okreće dizajnu i proizvodnji gotovih odjevnih proizvoda. Dakle, mehanička tehnologija više kao takva niti nije zastupljena u našim školama. Ulaganje u kadrove i kvalitetu omogućili su tvrtki konkurentnost na stranim tržištima. Međutim, evo, uz sve ove napore koje sam naveo, dakle investicije ulaganja u naš sektor u predionici Klanjec i ulaganje u ljude prvenstveno, dakle koje obučavamo u školskim centrima naših dobavljača strojeva iz Švicarske i Njemačke uglavnom, uspijevamo zadržati visoku razinu kvalitete proizvoda i visoku razinu produktivnosti. Vjerujem da će i tako ostati. Dakle, u cijeloj Europi je tekstilna industrija srozana na jedan mali postotak. Međutim, tvrtke koje rade i dalje uspješno i vjerujemo da će se one uspjeti održati. Ipak, zbog pandemije koronavirusa, tvrtka je zabilježila pad prihoda te se prijavila na državne potpore, no nije bilo otpuštanja radnika. Tražili smo sad za četvrti mjesec, vidjet ćemo kakav će biti i peti mjesec, obzirom da nam je pad prihoda veći od 30%, iz razloga koje sam napomenuo. Dakle, naši vanjski partneri koji su bili prisiljeni zatvoriti svoje pogone, jednostavno nisu u mogućnosti više preuzimati naš proizvod. Vjerujem da to neće dugo trajati, nadamo se da će se tijekom 5-6 mjeseca stanje opet normalizirati. A vidjet ćemo teško je predvidjeti u kojem obimu ćemo imati pad prihoda, odnosno smanjenje proizvodnje. Znači, otpuštali nismo? Ne, otpuštali nismo naravno nikoga. Ljudi trenutno koriste godišnji odmor. Vjerujem da sigurno neće doći do takve situacije. Ja sam optimista da bi morali otpuštati ljude. To bi stvarno bio najcrniji scenarij i takva kriza bi stvarno morala dugo, dugo potrajati da bi moralo do toga doći. Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja!